Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti televizije Jadran. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Tradicionalnom procesijom Solinjani proslavili blagdan Male Gospe. Povodom dana grada sinoć održana svečana sjednica gradskog vijeća grada Solina. Nekoliko organizacija Hrvatske seljačke stranke iskazalo javnu podršku doktoru Milanu Kujundžiću. Svečano puštena u promet spojna cesta ulica Put Mira Matoševa. Solinjani su proslavili blagdan Male Gospe tradicionalnom procesijom ulicama svoga Solina i centralnom svetom misom koja se održala jutros u 10 sati, a predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Na proslavi blagdana Male Gospe bila je i naša ekipa. Po crkvenom kalendaru blagdan Male Gospe slavi se uvijek 8. rujna. Centralni događaj obilježavanja blagdana je svečana jutarnja sveta misa. Uz pjesmu za križem krenula je procesija s Gospina svetišta uz mnoštvo vjernika koji su u Solin došli hodočastiti Majci Božjoj i zajedno proslaviti svetkovinu njezinog rođenja, Malu Gospu. Procesija je krenula kao i uvijek od Gospina otoka kroz Zvonimirovu ulicu preko Bilankuše te natrag kroz Gašpinu mlinicu ponovno na Gospino otok. U procesiji su uz svećenstvo išli i mnogi mladi u narodnim nošnjama, folkloraši, djeca, ministranti, izviđači, gradski i županijski čelnici i brojni drugi uzvanici te ostali vjerni puk. Procesiju i svetu misu vodio je monsignor Marin Barišić, nadbiskup Splitsko-Makarski, a na misi je pjevao mješoviti zbor kraljice Jelene pod ravnanjem Mirka Jankova, dok je na orguljama bila časna sestra Arsenija Vidović. Nadbiskup je pred crkvom Gospe od otoka održao propovjed u kojoj je govorio o važnosti zaštite obitelji i djece u današnja teška vremena. Djeci i mladima je potreban bračni savez oca i majke, savez roditelja i učitelja, crkve i društva, savez tehničkog znanja i životne mudrosti, vjere i razuma. Mladi traže nešto više od običnih informacija i tehničko-znanstvene osposobljenosti za tržište rada. Traže svjedočanstvo o veličini života i razloge zašto je velik život. Traže da im se pokaže gdje je istina i kako je dosegnuti. Ako se ne suočimo s ovim cjelovitim pitanjem odgoja i obrazovanja u školskom kurikulumu, to je kao da smo ostavili mlade u lađi na sred oceana, da se sami suočavaju s potpuno nesigurnom plovidbom, bez kompasa i stvarnih vještina, pa makar su i savršeno usvojili tehniku veslanja. Veslajmo zajedno s njima. Na istom smo brodu. Tražimo i pokažimo im kompas usmjerenja, jedra vrednota i luku spasa. Gospe Hrvatskog krsnog saveza, moli za nas. Na kraju svetog misnog slavlja sve nazočne u zahvalu pozdravio i župnik i upravitelj svetišta Gospe od otoka i dekan solinskog dekanata don Ranko Vidović. Od najranijih jutarnjih sati tijekom cijelog dana svi vjernici mogli su se ispovjediti te tako pripremiti za svetu pričest. Povodom dana grada Solina i blagdana Male Gospe sinoć je održana svečana sjednica gradskog vijeća Solina koju je otvorio njegov predsjednik Renato Prkić na kojoj su izabrani laureati grada, među kojima je osobnu nagradu dobio Dragan Maretić koji je dao veliki doprinos u stvaranju i obrani domovine te se poslije Domovinskog rata aktivno i nesebično uključio u skrb o invalidima i braniteljima.
Himnom Lijepa naša, koju je otpjevala Solinjanka Sara Andrić u prostoru Doma Zvonimir, otvorena je svečana sjednica Gradskog vijeća grada Solina. Prve riječi uputio je predsjednik Gradskog vijeća Renato Prkić, koji je istaknuo kako je Gradsko vijeće, koje djeluje u sadašnjem sastavu 3 godine, odradilo dobar posao, te su preuzeli odgovornost za sigurno funkcioniranje grada. Naglasio je kako su proračunom koji su donijeli u ovoj godini definirali projekte koje će sigurno realizirati i kako su otvorili nekoliko kapitalnih projekata koje su dali na uporabu građanima. S ponosom konstatiram da se u našem gradu trenutno na današnji dan realizira preko 150 milijuna kuna investicija. Pitamo se koje su. To je nova osnovna škola u Srednjoj Strani, hotel na ulazu u Salonu s kulturno-informativnim centrom, infrastruktura kroz ekoprojekat, županijsku upravu za ceste, HEP te vlastite investicije koje ulaže grad Solin. Izgradnjom samo ovih objekata pišemo novu povijest našeg grada. Poznato je kako razvoj grada Solina mora biti u razvoju turizma i kroz povećane smještajne kapacitete. Prkić je posebno naglasio kako je Solin najmlađi grad i kako je mladež Solina najveća snaga ovoga grada. Pred budućim gradskim upravama veliki je zadatak. A to je, kazao je Prkić, da imaju viziju planiranja grada za sljedećih 20 godina, jer demografski rast u Solinu neće stati. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević istaknuo je kako su populacijski gledano najmlađi grad u Hrvatskoj, s prosjekom starosti od 35,4 godine. I kako ima 6,5 tisuća djece, te mladih, i nadovezao se potom na brojne realizirane projekte i istaknuo neke. Zbog velikog broja djece i mladih u 3 gradska nogometna kluba, početkom godine izgradili smo veliki, najmoderniji teren s umjetnom travom u Vranjicu, u kojem je grad uložio do sada oko 3,5 milijuna kuna i upravo je u tijeku izgrada svlačionica, a poslije toga i reflektora. Rekonstruirali smo i prvi dio Vranjičkog puta u duljini od 450 metara, kao i nogostup s južne strane te javnu rasvjetu. Vrijednost te prve faze je 650 tisuća kuna, a u proračunu za 2017. osigurat ćemo sredstva za drugu fazu, odnosno nastavak uređenja. S gradom Solinom na trenutnoj izgradnji 4. osnovne škole na predijelu Ninčevića surađuje i uvelike pomaže Splitsko-dalmatinska županija, čiji su radovi vrijedni više od 25 milijuna kuna. Tako u ime županije Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja naglasio kako je Solin primjer grada koji je puno napredovao. Pohvalio je bivšeg solinskog gradonačelnika Blaženka Bobana, koji je puno učinio za grad Solin, te kao izaslanik predsjednice Republike poručio nekoliko njezinih riječi. Vjerujem u tebe, zemljo moja Hrvatska. Evo, zato ja vjerujem, znači, u naš Solin, da će on nastaviti dalje sa svojim razvojem, graditi sve ono što treba ovim građanima. Nakon što je župan Ževrnja čestitao blagdan Male Gospe svim stanovnicima grada Solina, na kraju svečanosti uručene su i nagrade grada Solina za 2016. godinu zaslužnim pojedincima i kolektivu. Tako je temeljem odluke Gradskog vijeća grada Solina osobnu nagradu posthumno dobio Anđelko Grubić, koji je svoj život i rad posvetio pomažući oboljelima od smrtne bolesti azbestoze. Osobnu nagradu dobio je tako i Dragan Maretić, koji je preko sportskog, humanitarnog i ekološkog djelovanja znatno doprinio rehabilitaciji i resocijalizaciji hrvatskih branitelja i invalida Domovinskog rata, te drugim skupinama osoba s invaliditetom. Kolektivne nagrade dobile su Udruga roditelja djece s poteškoćama u razvoju Moje dijete Solin i Solinska zajednica sportova. Nekoliko organizacija Hrvatske seljačke stranke u Imotskoj krajini ovaj tjedan javnu podršku iskazalo doktoru Milanu Kujundžiću, kandidatu izborne liste Hrvatske demokratske zajednice, iako su oni kao stranka dio Narodne koalicije. A danas je to isto učinio i član Hrvatske seljačke stranke Stjepan Radić i kandidat u 9. izbornoj jedinici na listi koalicije za premijera, doktor znanosti Joško Kovač. Imotski ogranak Hrvatske seljačke stranke još je u srpnju dočekao na nož informaciju da će ta stranka ući u takozvanu Narodnu koaliciju koju predvodi SDP. Članovi HSS-a, gradske organizacije Imotski zajedno s još nekoliko okolnih općina tada su izdali priopćenje u kojem je između ostalog stajalo i to da je predsjednik HSS-a Krešo Beljak tu stranku dao u miraz SDP-u, te na taj način izdao njihove interese. Mišljenje do danas očito nisu promijenili, jer su utorak priopćenjem dali podršku Milanu Kujundžiću, 14. na listi Hrvatske demokratske zajednice u 10. izbornoj jedinici, a tom su prilikom pozvali svoje glasače da svoje povjerenje ukažu upravo njemu. Meni osobno znači puno, ali zapravo govori o ljudima u HSS-u, Imotskoj krajini i u Dalmaciji, da oni prepoznaju da u ovome trenutku nije vrijeme
vrijeme dioba, nije vrijeme trgovina. Dakle, Hrvatska država suvremena nastala je na učenju Ante Starčevića, Stjepana Radića, kardinala Stepinca i što je onda združio sve Franjo Tuđman i 90-ih stvorio suvremenu državu Hrvatsku. Oni prepoznaju da je sada trenutak zajedništva i sustava vrijednosti koji će sačuvati Hrvatsku državu i hrvatsku djecu, a ne trgovina što je napravio gospodin Beljak, jedno neprirodno stanje sa SDP-om. Na pitanje je li ga iznenadio otvoreni bunt imotskog HSS-a i njihovog pristanka uz njega, profesor dr. Znanosti Milan Kujundžić odgovara ovako. Nije me iznenadilo jer znam koliko su to čestiti ljudi, počev od njihova predsjednika gospodina Momira Karina do drugih predsjednika i drugih članova, dakle nije me, to su časni ljudi, a časni ljudi ne pristaju na trgovine. A osim HSS-a, diljem Imotske krajine i kandidat Hrvatske seljačke stranke Stjepan Radić iz 9. izborne jedinice dr. Znanosti Joško Kovač pozvao je birače 10. izborne jedinice da glasuju za dr. Milana Kujundžića jer između njih dvojice, po njegovim riječima, nema previše razlike. Budite sigurni da su vam to dva tijela, jedan isti duh, isti nazori, isto domoljublje, ista nacionalna osviještenost, ono što su me 71. nas zvali da smo hrvatski nacionalisti. Ne, mi smo nacionalno osviješteni i ko se promijenio, promijenio na vlasti, dok mi budemo živi, takvi ćemo biti. I ja i moj prijatelj, profesor dr. Milan Kujundžić. Kovač je naglasio razlog zbog kojeg su HSS-ovci nezadovoljni politikom vodstva stranke, te zašto im se prema njegovim navodima osipa članstvo koje prelazi u HSS Stjepan Radić. Što je danas učinio Beljak, koji je ušao tamo gdje ne pripada ni po kojoj odrednici, takvoj koaliciji, i molim vas, ja samo mogu kazati da u Dalmaciji masovno ljudi odlaze iz tog HSS-a i priključuju se nama u izvorni HSS Stjepan Radić. Stjepan Radić je otac HSS-a, a ne ovi koji se sada švercaju za jednu fotelju. Milan Kujundžić zahvalan je pak na ovoj gesti HSS-a Stjepan Radić. Ja mi da je to samo potvrda da se trebamo sada združiti, da treba zajedništvo i da trebamo temeljiti na onome što sam rekao, a ne na trgovinama, tako da sam zahvalan i njima i vjerujem da trebamo okupiti sve što vrijedi i spasiti Hrvatsku državu i ne je rasprodavati, nego s njom upravljati i dati je našoj djeci ne porobljenu, nego slobodnu. Milan Kujundžić zajedništvo koje toliko nedostaje Hrvatima vidi kroz prisjećanje na teške 90. godine. Bez toga nema, znači te podjele, ti raskoli koje smo imali, zato ja kažem Hrvatima treba istina, na istini graditi pomirbu, na pomirbi zajedništvo, a u zajedništvu stvarati. Tek ostaje za vidjeti hoće li podjele izazvati potezi ovih stranaka koji su njima jasno pokazale što misle o koalicijama u kojima se službeno nalaze. Prošlog tjedna u Zagrebu je održana tematska konferencija na temu koncesija svima zainteresiranim uposlenicima domova zdravlja, prijedlog izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti, upošljavanje dodatnih liječnika i ostale aktualnosti. Koji su zaključci konferencije i za što se zalaže Hrvatska udruga koncesionara primarne zdravstvene zaštite, saznajte u prilogu. U Republici Hrvatskoj danas u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nedostaje 1200 liječnika obiteljske medicine. Broj osiguranika po timu je prevelik, dnevno ih posjeti više od 100 pacijenata, a s obzirom na to, vrijeme koje je posvećeno pacijentu izrazito je kratko, od 3 do 5 minuta. Stoga je u Zagrebu održana konferencija brojnih strukovnih udruga u zdravstvu, te su doneseni zaključci konferencije. Prvi zaključak je da se da koncesija svim uposlenicima domova zdravlja kako bi pružena usluga bila kvalitetna. Drugi zaključak je bio lokalna samouprava ima ustavnu i zakonsku obvezu organiziranja i sufinanciranja primarne zdravstvene zaštite. Ustav Republike Hrvatske članak 134 zakon lokalne uprave članak 19 i 19a i pri planiranju svojih proračuna prioritet mora biti financiranje i sufinanciranje primarne zdravstvene zaštite i svi problematike neorganizacije mreže za djecu, mreže za radiološke mreže i mreže za zaštitu žena. Znači, nisu i najbitnije fontane ili nešto drugo. Divić je istaknula i najveće probleme koncesionara primarne zdravstvene zaštite, ali i liječnika općenito.
Pa najveći problem svih liječnika i ne samo koncesionara je nepostojanje hijerarhije i uvođenje svake nove reforme zdravstva koja nas oštećuje. Znači, ne samo da smanjuje prava pacijenata u njihovom besplatnom javnom zdravstvu, nego i nas opterećuje administracijom, nekim naplatama za Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje koje ne bi trebali postojati u ordinacijama primarne zdravstvene zaštite, a osim toga prepustili su nas lokalnim šerifima i njihovim odlukama, a da nema nikakve kontrole Ministarstva zdravstva ni HZZO. Na primjer, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje ne kontrolira ugovor doma zdravlja za ginekološku ordinaciju u Imotskom, jer tamo 3 dana radi medicinska sestra umjesto ginekologa, a 2 dana posuđuju ginekologa iz Sinja i iz Vrgorca koji taj dan ne radi u tom mjestu. Splitsko-dalmatinska županija ima oko 32 tisuće predškolske djece, od čega ih je 98% pod pedijatrijskom skrbi, a oko 2% kod liječnika opće ili obiteljske medicine. Ministarstvo zdravlja je već odavno odobrilo plan specijalizacija koji im je poslao ravnatelj doma zdravlja, no sredstva za te specijalizacije nisu osigurana. To nije dobro, istaknula je pedijatrica Denis Mladenić-Vulić. Mi ćemo trećinu djece, 30% predškolske djece, u našoj županiji će ostati bez pedijatara, to je negdje oko 10.000 djece. A to je ovih 10 specijalizacija koje su odobrene, ali županija u svom godišnjem proračunu nije osigurala sredstva. Magistra medicinske biokemije Ivana Delić iz Hrvatske udruge koncesionara primarne zdravstvene zaštite ističe da oni ne zagovaraju privatizaciju zdravstva, već potpuno koncesioniranje primarne zdravstvene zaštite. Dakle, pacijenti imaju svoju knjižicu na koju mogu doći i ostvariti onaj paket zdravstvene usluge koji im daje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Dakle, to mi zagovaramo socijalno zdravstvo, a ne privatno zdravstvo koje se organizira u poliklinikama ili privatnim bolnicama gdje se svaka usluga zapravo plaća. Projekt zakupa, odnosno koncesioniranja primarne zdravstvene zaštite, zamišljen je još u vrijeme Domovinskog rata, kad je nedostajalo sredstava za financiranje primarne zdravstvene zaštite. U to vrijeme ministarstvo je smatralo da su liječnici i medicinski biokemičari i stomatolozi sposobni održavati sustav socijalnog zdravstva. Međutim, neobično je zašto sada smatraju da zdravstveni radnici sa visokom stručnom spremom i sa specijalizacijama nisu u mogućnosti pružiti stanovništvu kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Problema u zdravstvu očito je jako puno. U nedjelju svi građani Lijepe naše imaju priliku dati glas onoj opciji za koju smatraju da bi te probleme mogla i riješiti. Dan uoči blagdana Male Gospe i Dana grada Solina svečano je puštena u promet spojna cesta ulica Put Mira Matoševa. Na početku svečanosti puštanje u promet ceste koja spaja mjesni odvor Priko vode i cestu Solin-Mravince. Prisutnima se obratio tajnik grada Solina Ante Ljubičić, a potom riječ prepustio novom gradonačelniku Solina Daliboru Ninčeviću. U cestu je ukupno uloženo oko 6 milijuna kuna, a sve se odvijalo u 3 faze koje su uključivale otkup zemljišta, projektnu dokumentaciju te same radove. U ime grada Solina cijeli projekt nadzirala je pročelnica upravnog odjela za komunalne djelatnosti, gospodarstvo i upravljanje prostorom Sanja Samardžija. Danas je otvorena, dugo je trajalo, 4 godine smo pripremali projekt, bilo je problema sa imovinsko-pravnim odnosima, sa dozvolama, ali eto, uspjeli smo zajedno u suradnji sa Županijskom upravom za ceste, uspjeli smo otvoriti, s tim smo povezali još jedan novi izlaz iz grada Solina. A s time smo i rasteretili, pogotovo je bio problem kad su bili sprovodi, bilo je začepljenje, sad smo riješili i promet iz Mravinaca iz Kućina koji je sada riješen na jedan dobar način. U ime Županijske uprave za ceste s nekoliko riječi obratio se Nino Vela. Nas raduje čim se neki projekti uspiju dovesti do kraja. Malo ljudi uspiju vidjeti kolika je muka. Evo, gradonačelnik rekao, 4 godine se radilo od početka ovog projekta pa evo do ove njegove realizacije, do puštanja ceste u promet. Od te 4 godine vidi se samo nekoliko posljednjih mjeseci intenzivnog rada i to je zapravo važno ljudima reći kako je mukotrpan ovaj posao od
početka ideje ishođenja projekta pa do rješavanja imovinsko-pravnih poslova i u konačnici same realizacije izvođenja, tehničkog izvođenja radova. Nova cesta trebala bi znatno rasteretiti promet u Solinu. Njome je grad Solin dobio novi izlaz iz mjesnog odbora priko vode, a trebala bi biti brža povezanost mjesnog odbora priko vode i samog centra Solina s mjesnim odborom Mravince. Također više se neće događati ni gužve pred novim grobljem u Solinu za vrijeme pogreba, što je do sad bio slučaj. Mi imamo sredstva samo iz izvora koja se plaćaju pri registraciji vozila. To je za jedno prosječno vozilo do 1600 kubika 374 kune za godinu. Dakle, jedan put kad dođete registrirati, odnosno produljiti registraciju, jedan put godišnje platite 374 kune i to je jedini izvor kojim mi građani, dakle svaki vlasnik vozila, doprinese za održavanje i rekonstrukciju cesta. I sav taj prihod je jedini izvor uz neke još manje sitne stvari, uz ove suradnje sa gradovima i općinama, praktično nema drugog ozbiljnog izvora, a svi ostali troškovi su više od 50% porasli, već zadnjih 15 godina se to nije mijenjalo. Praktično građani sa ovim namjenskim naknadom, praktično namjenskim porezom za ceste, financiraju to. Ne postoji ništa, nijedan drugi izvor tipa državnog budžeta ili nek. Dakle, ljudi misle da to ide od nekud. To mi izdvajamo u našoj županiji, dakle svi ljudi na prostoru županije izdvajaju i ta sredstva idu namjenski u ceste. Čast da cestu i službeno proglasi otvorenom pripala je donedavnom gradonačelniku Solina i saborskom zastupniku Blaženku Bobanu, koji je istaknuo da se projekt vodio kroz gradsko vijeće Solina pune 4 godine, te pohvalio vijećnike, ali i naglasio da veliki problem u Republici Hrvatskoj predstavlja rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, koji usporavaju bržu realizaciju bitnih projekata kao što je ovaj. Apelirao je na nužnost nastavka radova u budućnosti na nekoliko točaka na obližnjim cestama. Jedan od aktualnih projekata Viške gradske uprave je i onaj sanacije i proširenja sportske dvorane. Izgradnja dvorane posebno je važna za svu Višku djecu koja do sada u zimskim uvjetima nisu imala mogućnost vježbati i pohađati nastavu tjelesne kulture. Obnovljena i proširena sportska dvorana trebala bi biti spremna za iduću školsku godinu. U gradskoj upravi grada Visa do sada su se intenzivno bavili administrativnim dijelom projekta, pribavljanje svih dozvola. Dosadašnja dvorana nije udovoljavala uvjetima i to pogotovo onim zimskim. Dvorana je tako prokišnjavala, ni podovi nisu bili u najboljem stanju. Do sad su bili neuvjetni uvjeti, imamo jednu staru dvoranu u kojoj se puno puta su se mijeljali, znači parketi, imamo problem sa oborinskim vodama, radi se projekt sanacije i proširenja sportske dvorane, predali smo je za građevinsku dozvolu, ja se nadam da će se do kraja rujna dobiti i glavni potvrda glavnog projekta. Gradonačelnik Gradica nam je otkrio kako će projekt sanacije sportske dvorane kandidirati za sredstva iz programa ruralnog razvoja Europske unije i to preko takozvane podmjere 7.4 koja se odnosi na ulaganja u pokretanje, poboljšanje ili proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, uključujući slobodno vrijeme i kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu. A upravo tome i služi sportska dvorana. Maknuti djecu s ulici i omogućiti im kvalitetan prostor za sportske aktivnosti. Drugim riječima, osigurati jednake uvjete kao i djeci u gradovima. Ta dvorana je jako važna za grad Vis, jer do sad naša djeca nisu imali uvjete u ovim zimskim mjesecima da mogu imati te tjelesne aktivnosti. A mislim da je to puno važno, ja to uvijek kažem da mi na otocima moramo stvarati uvjete sličnima onima kao što su na kopnu, ali tih svakako da su te sportske dvorane, da djecu maknemo sa ulici, da imaju sve uvjete. Djeca bi svoj prvi sat tjelesnog odgoja i kulture u novoj dvorani, poručuju iz grada Visa, trebala odraditi iduće školske godine. I ove godine u Solinu tradicionalno uoči blagdana Male Gospe i Dana grada Solina položeni su vijenci pred spomenikom poginulim braniteljima u Domovinskom ratu.
Ustaljena je tradicija u Solinu da se dan prije samog blagdana Male Gospe i dana grada Solina održi svečana sjednica gradskog vijeća. Samoj sjednici svake godine prethodi polaganje vijenaca pred spomenik poginulim braniteljima u Domovinskom ratu na Gospinu otoku. Vijence su prvi položili gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević zajedno s predsjednikom gradskog vijeća Renatom Prkićem i dogradonačelnikom Josipom Tokićem. Radimo to tradicionalno i s poštovanjem i čašću prema njima svaku godinu uoči svečane sjednice gradskog vijeća. To je jedan simboličan čin da im odamo počast za ono što su dali najvrijednije, dali su svoje živote. Jer moramo ovdje reći da nije njih bilo, ne bi bilo ni domovine Hrvatske, ne bi bilo ni našeg grada Solina ovakvog lijepoga, ugodnoga za život. I evo još jedan put hvala im za njihovu veliku žrtvu, a nama je i našim budućim generacijama u gradu Solinu da govorimo o njihovoj toj velikoj žrtvi i da ih se uvijek sjećamo, pa evo i ovaj dan uoči svečane sjednice, a i drugih dana u godini. Nakon čelnika grada Solina učinili su to i brojni predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, kao i predstavnici mjesnih odbora Solina, predstavnici specijalne policije Split i stanovnici Solina. Nekoliko prigodnih riječi kazao je Dalibor Ninčević, gradonačelnik Solina, a molitvu od rješenja vodio je župni vikar župe Gospod otoka Don Mislav Šaškor. Kod vodospreme Kosinac 1 jučer su otvoreni radovi na izgradnji vodoopskrbnog sustava visoke zone naselja Gala. Kod vodospremnika Kosinac 1 jučer su otvoreni radovi na izgradnji vodoopskrbnog sustava visoke zone naselja Gala. Investitori projekta su Vodovod i odvodnja Cetinske krajine, Hrvatske vode i općina Otok. Izvođač radova je tvrtka Philips iz Vodica, a nadzor će vršiti tvrtka Školjera iz Splita. Radovi su otvoreni u nazočnosti načelnika općine Otok Branka Samardžića, njegovog zamjenika Ivice Perkovića, predsjednika mjesnog odbora Gala Marka Mravka, te predstavnika investitora, izvođača radova i nadzornika izgradnje. Početak radova blagoslovio je župnik župe Gala Fra Mladen Marić. Ukupna vrijednost radova na izgradnji vodoopskrbnog sustava visoke zone naselja Gala iznosi 2,9 milijuna kuna. Hrvatske vode sufinanciraju iznos od 90%, općina Otok iznos od 10%. Duljina trase cjevovoda je 3,6 km i predstavlja cjevovod od spoja na dionici cjevovoda vodoopskrbnog sustava Kosinac 1 Mravci do kraja visoke zone u Gali kod Vojkovića. Prilikom otvaranja radova načelnik općine Otok Branko Samardžić je istaknuo kako je općina isfinancirala cijeli projekt. Gala je imala vodovod, ali ova gornja zona sela nije, pogotovo u ljetnim mjesecima. Evo, mještani su konačno doživjeli da se otvore ovi radovi. Zato smo sretni i zadovoljni. Ovo će biti dobra stvar, vjerujem da će sad kad dobiju vodu sve manje ljudi iseljavati iz ovog lijepog sela, kazao je Samardžić. Radovi za izgradnju vodoopskrbnog sustava trebali bi biti gotovi za 5 mjeseci. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Tradicionalnom procesijom Solinjani proslavili blagdan Male Gospe. Povodom dana grada sinoć održana svečana sjednica gradskog vijeća grada Solina. Nekoliko organizacija Hrvatske seljačke stranke iskazalo javnu podršku doktoru Milanu Kujundžiću. Svečano puštena u promet spojna cesta ulica Put Mira Matoševa. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima televizije Jadran. Ostanite uz naš program, slijedi sport i vremenska prognoza. Lijep pozdrav!